Mi ljudi smo metafizička, višedimenzionalna bića, jedne čiste božanske svijesti koja su se svjesno inkarnirala na zemlji. Svaka osoba, svako tijelo je savršen izraz božanskog, izražavajući raznolikost kreacije. Dakle, rodna raznolikost i različite seksualne orijentacije su također potpuni izraz božanskog. Prije inkarnacije odlučujemo se za određena polja učenja i izazove koje želimo savladati u trenutnoj inkarnaciji. Međutim, ovdje se ne radi o fiksnim, unaprijed definiranim područjima učenja, već o mogućnostima i vjerojatnostima, jer mi sami u svakom trenutku, svjesno ili nesvjesno, odlučujemo kako oblikovati svoje živote i kakva iskustva želimo imati. Što svjesnije živimo, to više možemo kontrolirati i stvarati svoja iskustva u svim područjima života. Naša duša, ili drugačije rečeno, naša božanska svijest, želi da imamo što više iskustava, a sa tačke gledišta duše nije važno da li su ta iskustva dobra ili loša, bolna ili radosna. Sva iskustva koja možemo imati u kosmosu su savršena i vode nas dalje na našem vlastitom putu evolucije i razvoja. Dakle, različiti ljudi biraju da svoju seksualnost žele iskusiti u odnosu muškarca i žene. Drugi biraju da žive istopolni odnos. Treći biraju život u celibatu. Sve nam je dopušteno ukoliko ne ugrožavamo druge oko sebe. Svako ko ima iskustva u meditaciji, šamanskom transu ili metafizičkim istraživanjima, primijetit će da u metafizičkom, duhovnom svijetu nema dualnosti, nema razdvajanja na muško i žensko. U svakom biću sjedinjeni su muški i ženski dio, oni su jedno. Aspekti, akcije, volje, kreativne iskre, logike uma su dodijeljeni muškarcu, a aspekti intuicije i inspiracije, osjećaja, predanosti, saosjećanja su dodijeljeni ženi. U idealnom slučaju, muški i ženski dio u nama su uravnoteženi i u harmoniji. Mistici starih i novih vremena oduvijek su toga bili svjesni. Na pozadini ovog saznanja još je začuđujuće da je velikim religijama i vjerskim zajednicama teško prepoznati homoseksualnost sa poštovanjem. U nekim državama sa hinduističkom religijom homoseksualnost je zabranjena i proganjana. Sa tim se bori i Vatikan i nudi posebnu pomoć i podršku porodicama sa takozvanim problematičnim rođacima, barem prema konačnom saopštenju Sinode o porodici iz oktobra 2015. Ono što je posebno u vezi sa inkarnacijama na zemlji je da smo mi ovdje da bismo imali iskustva u dualnosti,
da bismo iz njih izrasli. Najviši i najvažniji cilj svake duše je duhovno rasti. Našoj duši je svejedno da li volimo muškarca ili ženu. Radi se prvenstveno o iskustvima ljubavi. U ovome trenutku ne postoji pravi ili pogrešan način. Tačno ili pogrešno, normalno ili odstupajuće su kulturološke pretpostavke. To što trenutna kultura odlučuje šta je normalno. Na svakom pojedincu je da to prihvati ili ne. Kao što sam rekao, duša se bavi iskustvima, a ne ispravnom ili pogrešnom životu. Nije iznenađujuće da homoseksualci okreću leđa glavnim religijama i denominacijama. U principu također je nevažno šta službenici govore o ovom kompleksu tema, jer se prvenstveno radi o samoostvarenju i razvoju svijesti svake pojedinačne duše. Put vlastitog razvoja svijesti udaljava se od vanjskih atribucija, odobravanja ili odbijanja i ide ka unutra. Jer svi odgovori na pitanja koja tražimo su tu u nama. Osobe sa biseksualnim polnim karakteristikama znači različite stvari za svoje porodice i društva u kojima su rođene u zavisnosti od razvoja svijesti. U autohtonim narodima, kao što su mnoga indijanska plemena, kao i među aboriđinima, oni postaju šamani, a time i duhovne vođe koji žive u jedinstvu kao najpotpuniji izraz božanskog. Njemačko etičko vijeće je u svom saopštenju iz 2012. godine objasnilo da situacija interspolnih osoba u njemačkom društvu u velikoj mjeri karakterističu iskustva patnje, zanemarivanje od strane medicine, nedostatak osjetljivosti u društvenom okruženju, administrativne i birokratske prepreke i široko rasprostranjeno društveno neznanje o realnosti života. Različita medicinska udruženja u Sjedinjenim Američkim Državama i u Europi su 2005. godine patologizirala interseks i klasifikovala ga kao poremećaj rodnog razvoja. Na kraju krajeva nije bitno ko se inkarnirao, sa kojom seksualnom orijentacijom i sa kojim spolom, u kojoj situaciji sve ima smisla, inače ne bi bilo ovako. Vaša vlastita duša je odabrala situaciju koja nudi najveći potencijal za razvoj svijesti. Na svakome je da istraži i otkrije vlastiti potencijal koji se svakako može usporediti s avanturističkim putovanjem. Budući da ne postoji ništa izvan nas, svi smo mi jedna ljudska svijest i međusobno povezaniji nego što naši umovi mogu shvatiti, jer smo mi zapravo jedno. Svi naši odnosi su savršeno ogledalo izvana, odražavajući ono što mislimo o sebi i svom životu, bez obzira na to jesu li homoseksualni ili heteroseksualni odnosi.
kraju. Međutim, sva ova razmišljanja služe našem vlastitom duhovnom rastu. Ono što nam se spolja ne sviđa, možemo promijeniti iznutra. Čim uđemo unutra i preuzmemo odgovornost za sebe, svoja osjećanja i misli. Riječ je o ljubavi, bez obzira na spol i seksualni identitet. Moji metafizički uvidi u svijet i kosmos naučili su me da je bezuvjetna ljubav uvijek u prvom planu, bez obzira na aspekt bića, bez obzira na osobu, bez obzira na spol i seksualni identitet. Rado bi da čujem vaše mišljenje o ovoj temi. Pišite mi dole u komentarima. I hvala na pažnji do idućeg videa. Veliki pozdrav!